Zdravo, ovdje vaš prijatelj Eustahije Brzić. Pozdravljam vas jednim prijateljskim siktanjem. Nije sad da se hvalim, ali pred vama je najbrža, najbrža plava zmija na čitavom svijetu. Naravno, ovakav ogroman potrošak energije zahtjeva svakako primjerenu ishranu. Iako me moje male zmijske oči ne varaju, na onom se drvetu nalazi ptiće gnjezdo. A gdje je gnjezdo, zna se, mora biti i jaja. Oh, oh, kakva sreća! Ej ti, zar se više ne mogu ni prošetati da se ne pojavi neki labud u prolazu i pokušava mi poplašiti jaje? Sređuj ti gusenicu uz ovake uvjete, bavi se ti čuvanjem klinaca. Pa govoreći iz srca, baš sam se divio vašoj veličini. Opla, bez brige, nema veze, sad ću ja. E, toga sam se i bojao, skide ruke s tog jajeta, huljo. E, sada kao podsjetnik da ne kradeš jaja, jedno malo kljucanje. Au, prestani, smiri strasti, ptica, au, ne, ajoj. Kamo je nestao? Izgleda da se ovo sve više pretvara u traganje, a sve manje u kljucanje. Ali naći ću te, makar pretražio sve ovdje prisutne travke. Što kažete? Učiniš nekome uslugu i odmah je taj protiv tebe. A bar sam gladan. O, suludi, oljubljeni cvijete. O, ovaj nektar fenomenalan. Ponešto gorak zalogaj, ne? Ali kako da se drugačije gladna zmija riješi a vitaminoze? Jaj! A moji su živci jednostavno uništeni. Joj! A tako, jeli? A? Sad ću ga kresnuti žalcem. Joj! Pa reci, zašto si mi to učinio? Pa pogledaj, ode moj žalac. Izvrsto, to sam čekao. O, tako mi svega i svačega. Evo ga opet. Plavi crv jaše opet. Pa da, pa on je crv. S takvima da se borim do posljednjeg daha. On ili ja. Ovo će ga lijepak malo usporiti. O, ovo je prijevara. Ej, u čemu je problem, stari? Odvratan je, ali izbrisat ću taj smiješak s njegova lica. Kukavico, pokaži se da te vidim! Jao, ajme ubode me! K vragu, dobar ubod, ali kriva osoba. Oprostite mi, molim, je li me tko god tražio? Insektu, ne pokušavaj pobjeći! Nećeš mi valjda reći da si se uzlijedio. Joj, dečki, da me mama vidi. Momci, pa ovaj tip je zaista pošteno trknut. Bježi, bježi, kukavico! Je li meni kao netko nešto rekao? Ne. Pa ovaj, čuo sam za pojam ptica na grani, ali i ne za crva na glavi. Hehehehe, čini mi se da ću sada odgmizati odavde. Hej, kamo ćeš? Ostani bar za večeru. Radije ne, čini mi se da znam kakav bi bio meni. Kad je crv zvijezda večere, onda se stvarno potrudim. Poslastica vrijedi truda. A za pripremanje poslastica potrebna je upornost. A, evo mene za tobom, mali moj, evo me opet. A, sigurno sklonište. Što uđe, mora i izaći. Osobito ako postoji stražni ulaz. Što li ga to zadržava? Vidim te, ti prljavi, ti mali smrdljivi tvoru. Hvala, tvore.
Momak nije loš, ali netko ga ipak treba upozoriti. Odjednom sve je nekako mirno, ko u snu. Nadam se da to neće utjecati na naše odnose. Ej, a što je tebi? A s kim ti uopće misliš da se ophodiš, jeli? A moja je majka pčelica kraljica. Koja šmari za kraljice pčelice? E onda je najbolje da te upoznam s mamom. Mama! E ovo je moja mama, Maja Treća. Maja Treća? Kraljice majko, pokaži mu žalac. Ne, molim pomoć, evo već idem. O, odlazim, ne, čini to, ja odlazim, gdje je izlaz? Pomoć! Tako ti je, mali moj, kad ne vjeruješ aristokratu.